Pozor! Gospodine zapovjedniče vatrogasnih postrojba Republike Hrvatske. Pozdrav, komandant! Pozdrav! Pozdrav!
Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, drage vatrogaskinje i vatrogasci, cijenjeni mještani, mještanke Goričana, dragi gosti, dobar vam dan i dobrodošli na svečano otvorenje novog vatrogasnog doma u Goričanu i primopredaju i blagoslov nove vatrogasne cisterne DVD-a Goričan, društva koje ponosno slavi uskoro svoj 138. rođendan, budući da je utemeljeno 31. prosinca 1888. godine. Za početak zahvala mažoretkinjama Goričana koje su nas u počasnom špaliru sve tako lijepo dočekale, kao i puhačkom orkestru Goričana pod vodstvom Luke Dominika na izvedbi državne himne i vatrogasne himne. Jedan veliki pljesak za naše mažoretkinje i puhače. Kao što vjerujem većina od vas zna, radovi na ovom impresivnom zdanju započeli su u lipnju 2023. godine. Ono je sada dovršeno i moram reći da bi u njega stala i dva dobrovoljna vatrogasna društva, ali kada u Goričanu nešto rade, onda to po domaće rečeno rade pošteno i kak treba, pa su eto i svojim vatrogascima napravili dom kakav zaslužuju s obzirom i na svoju bogatu povijest, ali i s obzirom na značaj koji imaju u ovom mjestu. Naime, vatrogastvo u Međimurju broji 84 dobrovoljna vatrogasna društva s otprilike 5000 vatrogasaca, tu su i dva gospodarska vatrogasna društva kao i javna vatrogasna postrojba. Svim našim vatrogaskinjama i vatrogascima veliko hvala na sjajnom poslu kojeg rade u zaštiti i očuvanju sigurnosti ljudi i imovine na području Međimurske županije. Jedan veliki pljesak za naše vatrogasce. Dozvolite mi također da u našoj sredini pozdravim visoke goste koji su uveličali ovu svečanost. Ponajprije izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, preloškog gradonačelnika gospodina Ljubomira Kolareka. S nama je i zastupnica u Europskom parlamentu, gospođa Sunčana Glavak. Kao izaslanik Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, tu je i državni tajnik Zdravko Tušek. Posebno je zadovoljstvo u našoj sredini pozdraviti glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske i državnog tajnika Hrvatske vatrogasne zajednice Slavka Tucakovića. Jednako tako, ispred Ministarstva unutarnjih poslova s nama je pomoćnik ravnatelja civilne zaštite Davor Spevec. Srdačan pozdrav upućujemo i zamjeniku župana Međimurske županije i predsjedniku vatrogasne zajednice Međimurske županije Mariju Medvedu. S nama su i zapovjednik vatrogasne zajednice Međimurske županije Robert Meglić, te tajnik županijske vatrogasne zajednice Nikola Besedić. Također pozdravljamo i zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Mladena Kaniža. Naravno, ovu dobrodošlicu upućujemo vam u ime naših domaćina, predvođenih načelnikom općine Goričan Emanuelom Sinkovićem. S nama su i predsjednik općinskog vijeća općine Goričan Petar Baksa, kao i potpredsjednica općinskog vijeća Marta Markač. Posebno sretan i ponosan na današnji dan je predsjednik DVD-a Goričan Kristijan Plakalović. Srdačan pozdrav upućujemo i župniku župe Goričan, velečasnom Josipu Drboderiću, koji će nam se pridružiti ako još nije. Potom i voditelju službe civilne zaštite Ladislavu Sekeu.
ravnateljici osnovne škole Goričan Jeleni Blažek, ravnateljici dječjeg vrtića Mura Karolini Jeđut Tivošanec, kao i svim ostalim prisutnim predstavnicima političkog, gospodarskog i društvenog života našeg kraja. Najsrdačnija dobrodošlica svima. Naravno, kada su vatrogasci u pitanju, oni žele posebno pozdraviti svoja pobratimska društva koja dolaze iz Vukosavljevice i Velike Mlake, pa pozdrav za naše goste. S nama su i predstavnici dobrovoljnih vatrogasnih društava Donji Kraljevec, Sveti Juraj u Trnju, Palinovec, Donji Hraščan, Donji Pustakovec, Draškovec, Prelog, Čehovec, Čukovec, Donji Mihaljevec, Sveta Marija, Kotoriba, Donja Dubrava, Turčišće, Domašinec, Sveti Martin na Muri, Čakovec, Držimorec, Strelec i Koprivnički Ivanec. Dragi gosti, i vama najsrdačnija dobrodošlica. A kao što sam rekao, među onima koji današnji dan dočekuju s posebnim emocijama, s posebnom srećom i radošću je prvi čovjek ovdašnjeg DVD-a, gospodin Kristijan Plakalović, pa ću ga zamoliti da uzme riječ. Dobar dan, štovane dame i gospodo, štovane vatrogaskinje, vatrogasci, štovani uzvanice. Dobrovoljno vatrogasno društvo Goričan, povijest rada društva kroz 138 godina. Vatra, oganj, Božji je dar čovjeku. Njome je obilježio veliki pomak u svojoj povijesti. Vatra je velika blagodat, a ujedno i velika opasnost zbog neodgovornog ponašanja čovjeka ili pak zbog djelovanja viših sila. Još davne 1888. godine, kad je Međimurje pripadalo sadašnjoj Mađarskoj, Austro-Ugarskoj i primjenjivali su se njihovi zakoni, Mađarska je donijela zakon prema kojem svako tadašnje selo mora imati organiziranu vatrogasnu službu radi preventivnog djelovanja i gašenja požara. Već tada su postojali profesionalni i dobrovoljni vatrogasci, ali u našim selima zbog premalo financijskih sredstava postojali su samo dobrovoljni vatrogasci. Svako selo je moralo imati određenu špricu, imali su svoje oznake i drugu opremu potrebnu za gašenje požara, ovisno od infrastrukture koja se nalazila u selu, a tadašnje općine su morale osigurati financijska sredstva za vatrogasnu opremu. Na tom popisu dobrovoljnih vatrogasaca nalazilo se oko 30 vatrogasaca koji su u svakom trenutku morali biti raspoloživi i spremni za intervencije. U Međimurju vatrogasna društva niču gotovo u isto vrijeme u to doba. Nije to slučajno. Međimurci su odavno zbog guste naseljenosti morali u svijet i odatle iz tvornica u kojima su radili donosili su vijesti o zaštiti od požara. I drugo, još važnije, gusta naseljenost uvjetovala je zbijanje naselja, sela, kuću do kuće, a uz njih su bili i gospodarski objekti, a sve je to bilo pokriveno šopom. Kako pak ni odvod dima i kućnog ognjišta nije bio propisno uređen, razumljivo je da su požari bili česti i veliki. To se naročito odnosi na Goričan, jedno od najvećih mjesta u ono doba u Međimurju. Nije malo slučajno što je u mjestu na Bregu, dakle na najistaknutijem i najvišem mjestu podignuta već 1822. godine kapelica posvećena Svetom Florijanu, zaštitniku od požara. Na temelju posrednih izvora zaključuje se da je 4. svibnja 1888. godine u Goričanu na inicijativu mještana održan skup na kome se raspravljalo u utemeljenju vatrogasnog društva. Ono je službeno osnovano na samu staru godinu 31. prosinca 1888. godine. Za prvog predsjednika izabran je tadašnji župnik veličasni Ivan Kenđelić. Godine 1902. u sklopu dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan formirana je puhačka sekcija koju je utemeljio i vodio Pavel Hranjec, kapelnik i dirigent, poznata pod imenom Limena glazba Goričan. Za početak rada društvo je kupilo ručnu špricu koju su na gašenje vukli konji. U špricu se ulijevala voda, a 4 vatrogasaca je pumpalo te je stvarao pritisak vode pa je voda pod pritiskom izlazila iz cijevi.
Naknadno je još kupljena jedna ručna šprica, a obje se nalaze u posjedu Dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan još i dan danas. Godine 1991. na 1992. izgrađeno je vatrogasno spremište za vozila i opremu površine cirka 105 kvadratnih metara uz sjevernu stranu zadružnog doma dobrovoljnim radom vatrogasaca i mještana Goričan. Oprema društva u 1998. godini je sljedeća: autocisterna marke FAP 1314, agregati Rosenbauer i Ziegler i kombi vozilo marke IMV 1600R, kupljeno 25. svibnja 1975. godine. Zbog dotrajalosti kombi vozila, predsjednik društva Vargec Florijan pokreće akciju za nabavku novog kombi vozila. Sljedeće godine nabavljeno je novo kombi vozilo marke Citroen Jumpy. Dana 11. kolovoza 2003. godine donijeta je jednoglasna odluka o izgradnji službenih prostorija, a radovi su odmah počeli te su krajem godine izvedeni sljedeći radovi: postavljeni stupovi od knaufa, postavljeni prozori, potrebno je postaviti stepenice i podni laminat. Najveći problem kod tih radova bio je probiti betonsku deku i postaviti metalne stepenice. Smjena generacija u radu Dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan malo je uzdrmala društvo. Broj od 74 člana na proslavi 110. obljetnice smanjio se na 40 aktivnih članova. Na proslavi 120. obljetnice novo rukovodstvo i aktivni članovi zasukali su rukave i rezultati su bili vidljivi. Proslava 120. obljetnice rada održana je 24. lipnja 2008. godine na Ivanje u sklopu Dana općine Goričan. Tom prigodom Dobrovoljno vatrogasno društvo Goričan zajedno sa općinom Goričan kupilo je navalno vozilo marke DAF 1700. Društvo 2009. godine kupuje još jedno navalno vozilo marke Steyr i posjeduje 2 navalna vozila. U subotu 24. listopada 2015. godine u Goričanu se održava vježba pod nazivom Črni most 2015. Opremu za zaštitu i spašavanje koja će se koristiti u vježbi osiguralo je Ravnateljstvo za robne zalihe, koje je ujedno predalo punilicu za vreće i motorni čamac za spašavanje ljudi i imovine. Povodom 130. obljetnice 4. maja 2018. godine kupljeno je novo kombi vozilo marke Opel Vivaro. Samim dolaskom i preuzimanjem dužnosti moje malenkosti i dugogodišnjeg zapovjednika društva gospodina Loparić Slavka započinju razgovori i traženje mjesta za izgradnju novog vatrogasnog doma. Samom inicijativom članova društva i prezentacijom pronađenog mjesta čelništvo općine Goričan na čelu s tadašnjim načelnikom općine Mohorić Marijom 22. listopada 2018. godine kreće se u realizaciju kupnje starog objekta Poljoprivredne zadruge Čakovec, koji je 2019. godine i kupljen. 2021. godine izrađuje se projektna dokumentacija za rekonstrukciju vatrogasnog doma od strane tvrtke Tehit K d.o.o. Mala Subotica. Izgradnjom vatrogasnog doma u Goričanu osigurat će se kvalitetan prostor i uvjeti za obuku vatrogasnih snaga koje djeluju u akcijama zaštite i spašavanja te u situacijama prirodnih katastrofa. Na taj način maksimalno će se podići operativna spremnost dobrovoljnih vatrogasaca Goričana te se konačno ispuniti njihova dugogodišnja želja za novim adekvatnim prostorima. 13. travnja 2022. godine načelnik općine Goričan Emanuel Sinković potpisao je ugovor s Agencijom za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju bespovratna sredstva za gradnju novog vatrogasnog doma. 31. ožujka 2023. godine potpisuje se ugovor za izvođenje radova na rekonstrukciji i dogradnji vatrogasnog doma. Ugovor je potpisan s najpovoljnijim izvođačem radova poduzećem Gradis d.o.o. Novo Selo Rok. Dana 22. lipnja 2023. godine položen je kamen temeljac za izgradnju novog vatrogasnog doma Dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan, te kreću radovi izgradnje istog. Kako su se radovi privodili kraju i sam završetak radova
Članice i članovi društva krenuli su s uređenjem prostorija i samim okolišem. Stiže nam još jedno iznenađenje. U vatrogasni dom u Goričanu 5. veljače 2026. godine svečano je dočekana nova višenamjenska autocisterna za potrebe dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan. Riječ je o cisterni marke Mercedes kapaciteta 7000 litara s kompletnom opremom. Hvala načelniku općine Goričan, gospodinu Emanuelu Sinkoviću. Dobrovoljno vatrogasno društvo Goričan Dobrovoljno vatrogasno društvo Goričan djeluje već 138 godina. Velika je to i svakoga poštovanja vrijedna činjenica. Najvažnija je, pored osnovne djelatnosti društva, činjenica da su kroz Dobrovoljno vatrogasno društvo Goričan u njegovoj bogatoj povijesti prošli mnogi Gorčanci, od kojih su mnogi zaslužili pohvalu. Priznanje zaslužuju i svi dobrotvori i sponzori koji su pomagali djelatnost ove dobrovoljne udruge. Najvažnije pak je što su u redove društva, posebice u novije doba, uključeni mladi. Kad obično kažemo da su oni budućnost društva, poželimo da budu i budućnost dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan, jer će se samo preko njih društvo i dalje uspješno djelovati. Svim pokojnim i živim vatrogascima koji su na bilo koji način pomogli u radu dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan, iskrena zahvala i veliko hvala. Vatrogasi, brata spasi. Hvala predsjedniku Plakaloviću. Nije čudo da se u opsežnim pripremama za otvorenje ovog objekta glas malo istrošio, ali vjerujem da će do onog neformalnog dijela današnjeg druženja, kad bude trebalo zapjevati, predsjednik vratiti svoj dobar glas. Mi ćemo sada malo promijeniti protokol, budući da nam se pridruži ovdašnji župnik, velečasni Josip Drvoderić, koji uskoro ima daljnje obveze. Naime, eto, u Gorčenu, kako vele, je danas jako živo što se tiče vjenčanja, a znate da vjenčanja uvijek imaju prednost kao uvod u neka buduća rođenja, pa je velečasni zamolio da on sada odradi blagoslov, tako da ćemo, eto, svi zajedno sudjelovati u molitvi. Velečasni, izvolite. Evo, sve vas od srca pozdravljam, pa prionimo blagoslovo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Predraga braćo i sestre, upravimo gorljivu molitvu Kristu, koji se udostoje roditi od Marije Djevice i stanovati među nama. Neka se udostoji unići i pod ovaj krov ovoga vatrogasnoga doma i neka Krist, Gospodin, ovdje bude među vama i među svima nama. Neka podhranjuje bratsku ljubav, neka bude dionik radosti i ukloni svaku tugu i nesreću. Poticani Kristovim zapovjedima i primjerima, vi, dragi vatrogasci, prije svega nastojte da vam ova nova kuća bude prebivalište ljubavi, odakle će se na daleko i na široko razlijevati i ugodni Kristov miris. Poslušajmo riječi iz Evanđelja po Luki. Gospodin reče svojim učenicima: u koju god kuću uđete, najprije recite mir kući ovoj. Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš. Ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pijte što se kod njih nađe. Ta vrijedan je radnik plaće svoje. Ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi, liječite bolesnike koji su u njemu i kazujte im: približilo vam se kraljevstvo Božje. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima Svetoga Evanđelja izbrisali se naši grijesi. Zahvalnim i radosnim srcem zazivamo Božjega Sina, gospodara neba i zemlje, koji je uzevši tijelo stanovao među nama. I recimo: ostani s nama, Gospodine. Ostani s nama, Gospodine. Gospodine Isuse Kriste, koji si s Marijom i Josipom posvetio domaći život, udođi se s nama boraviti i u ovome domu vatrogasaca i svih ljudi dobre volje, te doživimo
kao svoga gosta tebe i častimo te kao glavara, molimo te. Ostani s nama, Gospodine. U tebi svaka građevina raste u sveti hram. Učini da posjetitelji ovoga doma postanu Božje prebivalište u duhu, molimo te. Ostani s nama, Gospodine. Svoje si vjernike učio da kuću izgrađuju na čvrstoj stijeni, daj da i ova vatrogasna obitelj životom odlučno prijanja uza tvoje riječi, te slobodna od svake podvojenosti tebi velikodušno i spremno služi, molimo te. Ostani s nama, Gospodine. Ti nisi imao vlastitoga doma, ali si u radosti siromaštva prihvaćao prijateljsku gostoljubivost. Učini da svi oni koji budu koristili ove prostore uz našu pomoć nađu i dostojno prebivalište i gostoprimstvo, molimo te. Ostani s nama, Gospodine. Pomolimo se, budi, Gospodine, sa svojim slugama, našim vatrogascima i vatrogaskinjama koji će se od danas nastaniti u ovoj kući, posjećivati ovaj dom. Oni ponizno mole tvoj blagoslov. Neka u ovom vatrogasnom domu osjećaju da ih štitiš kad iz njega izlaze, nek se raduju što ih pratiš, a kad se u njega vrate, budi im dragi gost, dok sretno ne prispiju pripravljeno prebivalište tvoga Oca koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Evo, a sada ćemo zazvati Božji blagoslov i na ovo novo vozilo i onda zaključiti sa molitvom koju nas je naučio Krist Gospodin. Pomolimo se, svemogući Bože, stvoritelju neba i zemlje, u svojoj si mnogostrukoj mudrosti povjerio čovjeku da napravi velike i lijepe stvari. Neka svi oni koji se budu služili ovim vatrogasnim vozilom, svoj put svladaju opreznom sigurnošću, te tako svojom razboritošću i drugima učine put sigurnim, bilo da idu na vatrogasnu vježbu ili na gašenje požara, neka uvijek osjećaju da im je pratilac na putu Krist, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, bijaše na početku, tako je sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. I neka vas čuva i blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostanite u miru. Bogu hvala. Hvala veličasnom Drvodeliću što nam se uspio pridružiti unatoč obvezama u svojoj duhovnoj službi, a vjerujem da naš sljedeći govornik priželjkuje što više vjenčanja i što više rođenja u Goričanu, budući da ova općina pod njegovim vodstvom posljednjih godina čini sve što je potrebno upravo na učvršćivanju temelja identiteta svake zajednice. Naime, u Goričanu se uredio vrtić, osnovna škola sa sportskom dvoranom, novi sportski centar i brojni drugi sadržaj, a sada i ovaj novi vatrogasni dom. U svemu tome općina se pokazala iznimno uspješna u privlačenju europskih sredstava, što je odigralo i presudnu ulogu u izgradnji ovog objekta. Stoga ću vas zamoliti da pozdravimo načelnika općine Goričan, gospodina Emanuela Sinkovića. Hvala lijepo, poštovane vatrogascinje i vatrogasci, cijenjeni uzvanici, dragi prijatelji, dragi mještani.
Velika mi je čast i zadovoljstvo biti danas ovdje na ovom našem svečanom otvorenju, odnosno otvorenje novog vatrogasnog doma. Danas otvaramo rezultat rada, upornosti i vjere. Jedne ideje, odluke i jedne važne poruke. A to je da se prilike moraju znati, prepoznati i iskoristiti. Uz vjeru da možemo više, uz vjeru da zaslužujemo bolje. Potvrda je i to da mala sredina poput naše može realizirati ovako velike investicijske projekte. I zato ovaj dom nije samo zgrada od cigle i betona. On je simbol jednog zajedništva, predanosti i sigurnosti. Dokaz je koliko možemo postići kada gradimo zajedno. Za opće dobro, za nas Goričan i za naše mještane. Vrijednost projekta iznosi gotovo 1 milijun eura. Od čega je 100% intenziteta potpore iz mjere 741 ruralnog razvoja, odnosno projekt je gotovo u potpunosti financiran iz fondova Europske unije. I upravo je to ključna poruka. Bez europskih sredstava, bez Vlade Republike Hrvatske i našeg znanja da navedeno sredstva uspješno povučemo, realno ovakav projekt ne bi bio moguće izgraditi niti za 10-ak godina. Možda čak ni dulje. Ali zato kada imamo cilj, znanje, volju i srce, nema prepreke koje možemo savladati. Vatrogastvo nije obaveza. Vatrogastvo je poziv, odgovornost, hrabrost i spremnost da se ide prvi kada je najteže. Zato ovaj dom nije luksus, on je nužnost, on je sigurnost, operativna baza i trajno ulaganje u ljude koji svakodnevno štite naš Goričan. Hvala svima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta, od projektanta, izvođača, stručnog nadzora, a posebno vodstvo DVD-a na čelu sa predsjednikom Kristinom Plakalovićem na suradnji i predanosti. Ovo je zajednička pobjeda Goričana. Uz izgradnju vatrogasnog doma osigurali smo i novo vatrogasnu cisternu te hidraulični alat. Ovaj smo projekt zaokružili u potpunosti i ovo nije kraj, nego je početak još jačeg i sigurnijeg Goričana. Drage vatrogaskinje i vatrogasci, neka vam ovaj dom bude ponos, snaga i motivacija u izlasku na svaku intervenciju. I da dalje budete ono što jeste, čuvari naše imovine i naše sigurnosti. S ponosom možemo reći, uspjeli smo. Zahvaljujem načelniku Sikoviću, a eto, izgradnja ili uređenje svakog novog vatrogasnog doma, nabavka novog vatrogasnog vozila u svakom slučaju itekako raduje i našeg sljedećeg govornika, ne samo kao političara, nego i kao čovjeka koji je u duši i u srcu istinski vatrogasac. Zbog toga ću zamoliti da vas pozdravi zamjenik župana Međimurske županije i predsjednik vatrogasne zajednice Međimurske županije Mario Medved. Poštovani izaslaniče Hrvatskog sabora i Vlade Republike Hrvatske, poštovana zastupnice u Europskom parlamentu, državni tajniče, izaslaniče ministra unutarnjih poslova, glavni vatrogasni zapovjedniče, načelniče općine, drage kolegice i kolege vatrogasci, mještanke i mještani općine Goričan. Izuzetno mi je drago što vas mogu pozdraviti u ime Međimurske županije i u ime vatrogasne zajednice Međimurske županije. Međimurska županija, ja volim reći da je sredina koja ima dugu i bogatu vatrogasnu tradiciju, ali isto tako volim reći da je sredina u kojoj se živi vatrogastvo. A vatrogastvo se živi iz vrlo jednostavnog i praktičnog razloga, a to je da su vatrogasci, bili oni profesionalni ili dobrovoljni, neizostavni dio društva u kojem živimo danas, da su vatrogasci najorganiziranija i najmasovnija operativna snaga u Republici Hrvatskoj. I stoga me izuzetno veseli svako novo ulaganje u razvoj vatrogastva na području Međimurske županije, bilo to ulaganje u vatrogasnu opremu, bilo to ulaganje u nova vatrogasna vozila ili ulaganje u izgradnju novih vatrogasnih domova.
A DVD Goričan je jedna izuzetno dobro organizirana vatrogasna postrojba koja sve svoje zadaće obavlja besprekorno. I stoga mogu samo reći da su članice i članovi DVD-a Goričan zaslužili za njih ovaj povijesni dan kada svečano otvaramo novi vatrogasni dom, novu vatrogasnu kuću na ponos svih vatrogasaca i mještana općine Goričan. Drage marljive članice i članovi DVD-a Goričan, ja vam uistinu zahvaljujem na svemu što radite za razvoj vatrogastva, kako na području općine Goričan, tako i na području Međimurske županije. Čestitam vam za vas ovaj povijesni dan kada, usuđujem se reći, kada će biti ispisana i novija povijest vatrogastva na području općine Goričan sa novim vatrogasnim domom, sa novom vatrogasnom cisternom, a bome i sa novim malim navalnim vozilom koje je u dolasku. Da završim, još jedanput čestitam i želim vam puno uspjeha u vašem budućem radu. Hvala. Hvala zamjeniku župana. Eto, rekli smo ranije koliko je brojna međimurska vatrogasna obitelj. Spomenuo je gospodin Medved u svom govoru da se u Međimurju živi vatrogastvo i time kako svojom brojnošću, tako i načinom kako pripadaju i djeluju unutar ove plemenite profesije, ovog plemenitog poziva. Međimurski vatrogasci čine itekako značajan dio ukupnog hrvatskog vatrogasnog korpusa, stoga je veliko zadovoljstvo što danas u našoj sredini možemo pozdraviti i čovjeka koji mu je na čelu, glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske i državnog tajnika Hrvatske vatrogasne zajednice, gospodina Slavka Tucakovića. Dobar dan svima, poštovani saborski zastupnici i izaslaniče Sabora gospodina Jandrokovića, izaslanika Vlade Republike Hrvatske, poštovana euro zastupnice, poštovani državni tajniče, ja bih rekao već i prijatelji, onako gdje se puno puta nalazimo, zamjeniče župana, gospodine načelniče, izaslaniče ministra unutarnjih poslova i ujedno načelniče centra 112 sa suradnikom, županijski vatrogasni čelnici, tajniče, zapovjedniče javne postrojbe, zapovjedniče DVD-a Goričan, predsjedniče. Ono najbitnije što nosimo svi u srcu jeste naša djeca, naša mladež vatrogasna, vatrogaskinje, vatrogasci, vatrogasni dočasnici, časnici, visoki vatrogasni časnici, vatrogasni veterani koje nikada ne smijemo zaboraviti. Poštovani hrvatski branitelji, mještanke i mještani Goričana, dragi gosti, svi oni koji volite i štujete vatrogastvo, danas je ovo jedan povijesni dan, ne samo za Goričan, nego i za cijelo vatrogastvo Republike Hrvatske. No prije što budem govorio, neću biti dog jer i meni je vruće kak i vama, ja bih vas zamolio, s obzirom da imamo evo i danas požara na području Šibensko-kninske, da su dvije letjelice u zraku naših pilota Kanadera, i pozdravimo jednim pljeskom, možda nas čuju ili možda neko prenosi. Da im zaželimo povratak brzo kućama i da se nikome ništa ne dogodi. Drago mi je što sam bio sudionik polaganja kamena temeljca ovdje prije par godina i nadam se da tu neće biti najslabija točka ovoga doma. Tu znači ne smijemo plesati, ne smijemo pjevati, ne smijemo ništa, jer tu bi moglo, znate, dogoditi se nešto. Međutim, neće kad je ovako čvrsta zajednica, kad je ovakav DVD i kada je jaka Međimurska vatrogasna zajednica. Načelniče općine, veliko vam hvala na brizi o vatrogastvu u općini. Predsjedniče vatrogasne zajednice Međimurske, hvala vama isto na brizi koju činite za cjelokupno međimursko vatrogastvo. Sagraditi ovaj dom je povijest. Dobiti novo vozilo, također povijest. Sjetimo se mi prije 10 godina gdje smo bili, nismo mi svi baš ovako lijepo bili oblečeni u svečanu odoru, a danas smo čvrsti i ponosni što ju nosimo. Hvala vam na tome,
vatrogaskinje i vatrogasci. Ja ću se dotaknuti i zahvaliti Ministarstvu poljoprivrede u to vrijeme na čelu sa ministricom Marijom Vučković, danas ministrom Vlajčićem. Zahvaliti Ministarstvu gospodarstva, dakle govorimo o robnim zalihama. Samo iz robnih zaliha zadnjih par godina je došlo 100-tinjak ovakvih vozila koje se zovu višenamjenske autocisterne za prijevoz vode. To smo nazvali davne 99. godine, posljednog jednog velikog požara, onako malo, ja bih rekao, uz kobasu, jel? Pa rekli smo, ali nek se farbaju na crveno. I evo, danas su te autocisterne ovdje, i u Goričanu je takva jedna cisterna. Dakle, veliko hvala je Ministarstvu gospodarstva, no međutim, hvala velika Vladi Republike Hrvatske, Ministarstvu regionalnog razvoja, poljoprivrede, šumarstva, gospodarstva, jer na ovakav zajednički način koji smo radili, stvorili smo sve ovo. Naravno, ništa bez vas, vatrogaskinja i vatrogasac. Bez zajedničkog djelovanja jedinica lokalne i područne samouprave, Vlade Republike Hrvatske koja je omogućila, otvorila okvire, a mi smo kao nadležno tijelo Vlade Republike Hrvatske, kao Središnji državni ured Hrvatska vatrogasna zajednica, tu dali jedan veliki doprinos, naravno i ovim svim projektima. Na ovaj način je 110 domova do sada, da li se radilo o mjerama 741, da li se radilo i tu projektima, vatrogasnih domova napravljeno, adaptirano, ja bih rekao izgrađeno, pa i ovih dana vidjeli ste na području samo Sisačko-moslavačke poslije potresa, ulaganjem sredstava napravljen je veliki broj vatrogasnih domova. Dakle, ne zaboravimo da smo nedugo prije par mjeseci 70 milijuna eura je dodijeljeno našim vatrogascima za izgradnju, adaptaciju i obnovu vatrogasnih domova. Ovih dana smo započeli i sa podjelom, vidjeli smo neki dan smo bili u Čakovcu, 10.220 kompleta vatrogasne opreme. Iz opće korisnih funkcija šuma vatrogasne, odnosno šumska vatrogasna vozila su gotova. Nakon 2,5 godine po sudovima dobili smo taj spor. Prve isporuke idu u 5. mjesecu, dakle mjesecu zaštite od požara. 149 pick-upova ugovoreni, rade se, izgradnja kreće. Da i dalje ne nabrajam jer bi mogao puno toga pričati, međutim, da niste ponos hrvatskih građana, da nismo ponosni hrvatski vatrogasci i mogu reći čvrsti stup sustava domovinske sigurnosti uz Hrvatsku vojsku i policiju. Hvala vam svima na tome. U Europi, dakle tamo smo isto se ugurali, znate osnovali smo Europsku vatrogasnu zajednicu, naš predsjednik je potpredsjednik Europske vatrogasne zajednice, dakle i tu smo si pustili prstiće pa očekujemo i peneze nekakve da dođu ovak nama malo do Hrvatske, to će nam biti zajednički zadatak svima. I evo što reći drugo, budite mi ponosan hrvatski vatrogasac, uvijek služite svomu narodu, mjestu, susjedu, pa i onaj koji je zločest, nagradite ga, ako treba i pusom, možda bude bolji. Evo, hvala vam, neka vas čuva i neka nas čuva naš zaštitnik Sveti Florijan, vatrogasi, brata spasi. Evo, na današnji dan ja bih zamolio da mali podsjetnik, da to bude negdje i da vas čuva ovaj Sveti Florijan, pripadnike DVD-a Goričan, zamolio bi predsjednika da primi ovu malu statu našeg zaštitnika. I evo, neka nas čuva, da vježbate, da radite, da zapjevamo, to je najbitnije zapjevati, onda smo mi svi dobri. Neka vas čuva Sveti Florijan. Hvala za povjerenje. Hvala gospodinu Tucakoviću. Spomenuo je pjesmu i ples, bit će i toga nešto kasnije, a kad se pogleda povjesnica DVD-a Goričan, vidi se da su ovdašnji vatrogasci u prvih nekoliko desetljeća svoje povijesti bili zaduženi i za organizaciju 2 velike vatrogasne zabave godišnje.
ta legenda, vjerujem, i danas živi ili će se barem večeras nastaviti na ovom prekrasnom prostoru. A eto, s nama je danas i čovjek koji ne samo resorno, nego i nekako geografski vuče prema ovom kraju. Bio je ovdje i jučer za posjete premijera, ali došao je i danas da bi s vama podijelio radost otvorenja novog vatrogasnog doma i naravno predaje ključeva novog vatrogasnog vozila. Došao je kao izaslanik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva i kao državni tajnik gospodin Zdravko Tušek. Hvala lijepa, poštovane dame i gospodo, usuđujem se reći i drage prijateljice i prijatelji, uvaženi gosti, prije svega uvaženi saborski zastupniče, uvažena europarlamentarka, naša draga Sunčana, zamjenice župana, svi dragi izaslanici Ministarstva unutarnjih poslova, glavni zapovjedniče naše vatrogasne zajednice, svi uvaženi gosti, a najviše drage vatrogaskinje, vatrogasci, vatrogasna mladeži, te svi prijatelji vatrogasnih društava koji ste danas došli podržati ovaj povijesni dan Dobrovoljnog vatrogasnog društva Goričan i s njima proslaviti jednu novu eru otvaranja ovog vatrogasnog doma i neke nove perspektive djelovanja ovog vatrogasnog društva. Od vašeg predsjednika imali smo prilike čuti što se dešavalo posljednjih nekoliko desetljeća ovdje, a ovako u razgovoru ovdje smo čuli da su nekad bile samo šprice, bile su neke garaže, a prije 10-ak i više godina stvorila se ideja da vatrogasci koji su ovdje snažni, organizirani, koji bespoštedno ostavljaju svoje obitelji, svoju imovinu kako bi pomogli drugima kada su u nevolji, kako da bi štitili ljude od požara, poplave ili bilo nekih drugih nedaća, zaslužuju ovaj vatrogasni dom. Prije svega iskoristio bi priliku i zahvalio gospodinu Tucakoviću, vatrogasnoj zajednici, na potpori koju smo zajedno izgradili kada smo planirali mjere programa ruralnog razvoja. Tada smo planirali što je sve potrebno napraviti u našim selima, u našim ruralnim prostorima, kako bi naši ljudi imali bolje uvjete za život. A upravo dobrovoljna vatrogasna društva mjesto su susreta, mjesto su druženja, ali su i mjesto gdje se okupljaju najvažniji ljudi iz svake općine i svakog grada, gdje planiraju kako će štititi svoju imovinu, kako će braniti ako dođe ugroza. Upravo na tom tragu raspisali smo nekoliko natječaja i danas ovaj popis od 110 vatrogasnih domova koji su rekonstruirani ili izgrađeni, 90 je izgrađeno iz fondova kojim upravlja Ministarstvo poljoprivrede. Prije svega velika zahvala, ali isto tako i čestitka i načelniku, našem domaćinu kojeg posebno pozdravljam, dragog prijatelja, ali isto tako i predsjednika vatrogasnog društva koji jučer se sjećam onog trenutka kada su primili ugovor od ministrice poljoprivrede, ali isto tako od našeg predsjednika vlade gospodina Andreja Plenkovića i kada su ozarena srca izašli iz Nacionalne sveučilišne biblioteke i rekli idemo ga napraviti. Vrijeme je proteklo brzo, evo na ponos svih vas danas smo ovdje kako bi otvorili ovaj vatrogasni dom i kako bi krenuli u neku novu eru. Ministarstvo poljoprivrede osim vatrogasnih domova financira čitav niz projekata kojima se razvija ruralni prostor, kojima se poboljšava uvjeti života u ruralnim prostorima. Tako smo iz naših fondova na području Međimurske županije u kojoj smo ukupno uložili nešto više od 220 milijuna eura za vrijeme vlade Andreja Plenkovića, 51 projekt ruralne infrastrukture investirali na području ove županije. Svako bi istaknuo 13 dječjih vrtića, 4 sportske građevine, 2 društvena doma, a ono što je još najvažnije i 5 vatrogasnih domova. Još jednom iskrene čestitke načelniče, vama, vašim suradnicima, predsjedniče, vama, vašim vatrogascima, svima vama koji podržavate rad vatrogasaca. Želim vam da ovo bude mjesto susreta, da budete dobro opremljeni, a čuli smo da će tako biti i dalje, i da zapravo što manje koristite svoju opremu, ali da se ovdje družite, da budete složni, da budete zajedno i neka vas čuva dragi Bog i vaš nebeski zaštitnik Sveti Florijan. Živjeli!
Hvala državnom tajniku Tušeku, a spomenuo sam već jučerašnji radni boravak premijera Plenkovića u Međimurskoj županiji, kada su ugovoreni, odnosno predstavljeni projekti koji su blizu završetka ukupne vrijednosti 70 milijuna eura. U tom iznosu značajan udio imaju europska sredstva koja dolaze iz europskih fondova. Budući da danas premijera nema, za želje je zadužena naša zastupnica u Europskom parlamentu, Sunčana Glavak, koja se tamo bori za interese Republike Hrvatske, ali i Međimurske županije. Zamolit ću je da vam se obrati. Hvala lijepo Miljenko, vatrogaskinje i vatrogasci. Dame i gospodo, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodine Kolarek, glavni vatrogasni zapovjedniče, državni tajniče Tušek, izaslaniče ministra unutarnjih poslova, malo trebam sad se vratiti tko je sve ovdje, ali dozvolite da pozdravim zamjeniče župana, načelniče, naravno vama velika hvala i naravno našoj javnoj vatrogasnoj postrojbi i vašem predsjedniku koji je tu meni iza leđa. Pa dosta je bilo spominjanja želja i od glavnog vatrogasnog zapovjednika što se tiče razine Europske unije, a jednako tako načelnik se na to osvrnuo i znam da uvijek pitate što političari negdje rade, naime neko nas ovdje pozove, ali i bez nas neko mora raditi i ovaj posao, bez nas zapravo se ne bi kreirale politike koje bi bile realizirane i jednim ovakvim projektom. Puno se pitanja postavlja pa kud idu ti penezi iz tih europskih fondova. Pa evo, jedan je tu. Drugi je vaš vrtić, treći groblje, škola, načelniče pomozi mi, što još? Sportski centar. Dakle, već da jedanput prestanemo mistificirati kud idu ti penezi se vraćaju u vaše sredine. Što je naš zadatak u Europskom parlamentu? Vrlo jasno da ne mislite da mi tam sam putujemo, niš ne delamo. I odmah da otklonim onu laž koja se u javnom prostoru pojavljuje, a to je da više neće biti novaca iz europskih fondova. To jednostavno nije istina. I dakle, glavni vatrogasni zapovjedniče i vi možete računati na to. Upravo u Europskom parlamentu se raspravlja o takozvanom višegodišnjem financijskom proračunu. To je kao što ima svaka općina svoj proračun, kao što ima naša Republika Hrvatska svoj proračun, tako i za sve članice Europske unije. Upravo sad se razgovara o tim sredstvima koliko će biti, u koju namjenu, a onda će Vlada Republike Hrvatske za Republiku Hrvatsku odrediti prioritete. Nakon toga, vaš načelnik, a ja vjerujem da će to i u buduće biti kao što je to bilo do sada, zajedno s resornim ministarstvima, daje prioritete vaše općine. I tako se novci vraćaju u Goričan. Htjela sam da to znate, zato jer se najlakše je reći, a on neko je potrošio te peneze, a mi nemamo nike od toga. Dakle, imate i meni je drago zbog toga što je upravo ovo uloženo u nešto što je Goričanu potrebno. Kada govorimo o vatrogastvu, vi to znate bolje od mene, ali kako sam u nekom svom prošlom životu bila novinar, družila se puno s vatrogascima iz svih krajeva Hrvatske, onda želim prenijeti poruku da s obzirom i na dugu tradiciju od 19. stoljeća, da ovog trenutka mi imamo jedan od najcijenjenijih DVD-ova, odnosno kada govorimo o dobrovoljnim vatrogasnim društvima u Europi. Naravno da više od zgrade i više od opreme, to su ljudi, a vaša je svrha da štitite živote ljudi i imovine. Posebno u okolnostima koje su se strašno promijenile. Rekao je predsjednik DVD-a, evocirajući od kada DVD postoji, kakve su nekad bile zgrade. Danas su klimatske promjene drukčije, danas su izazovi drukčiji. Danas je i vaša edukacija drukčija. I morate se suočavati i sa novim energentima, i sa novim načinima spašavanja, i sa novim ugrozama. Nažalost, potresi i poplave nisu slučajnost, oni su sve češći. Posebno vi ovdje, koji ste i blizu rijeke, vjerujem da je ta vaša svijest o tome još veća. Za razvoj sigurnosti i otpornost svojih članica, dakle, Europska unija i idućih 7 godina osigurat će sredstva i za to ne smijete brinuti.
Naravno da vam želim da imate što manje intervencija, ali da u svakom trenutku budete spremni. Hvala i mladima koji se uključuju u vatrogasce, oni su, točno je, vaša budućnost, a drago mi je što vidim i dosta žena, jer žene donose i jednu novu energiju i možda neku drugu budnost, među vas stasite muškarce. Hvala vam lijepa što činite dobro za svoju zajednicu i želim vam što manje intervencija, a načelniku što više ulaganja u općinu Goričan, to se od vas i očekuje. Hvala vam i živjeli. Hvala gospođi Glavak. Zahvalila je u svom govoru mladima, a pogledala prema damama iz udruge žena. Na vas je mislila, vi ste te mlade. Uistinu ovako jako lijepo izgledate. Dajte jedan pljesak za našu udrugu žena, naše vrijedne Goričanke. A s nama je danas kao izaslanik predsjednika Sabora Republike Hrvatske i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, ovdašnji, možemo reći, prvi susjed i preloški gradonačelnik Ljubomir Kolarek. Nadam se da su se glasnice od jučer oporavile, pa ću ga zamoliti da uzme riječ. Hvala lijepa, poštovane vatrogaskinje i vatrogasci, uvaženi uzvanici, redom i čašću, kako je što na samom početku gospodin Ovčan sve pozdravio. Drage Goričanke i Goričanci, dragi gosti, dozvolite da vas u ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, kao i predsjednika Hrvatske vlade, gospodina Andreja Plenkovića, najsrdačnije pozdravim, a kao dobar susjed pozdravljam vas i u svoje ime. Biti vatrogasac je velika čast, ali i velika obaveza. Vatrogastvo se promijenilo. Vatrogasac je uvijek bila jedna sigurnost. A danas ta sigurnost dobiva svoj novi dom. U tom domu vjerujem da će se odgajati generacije i generacije novih vatrogasaca. Došlo je novo vozilo, doći će sigurno još mnogo opreme, novaca će biti, kako je kolegica Sončana rekla, imamo dobrog premijera koji će to dobro ispregovarati i vjerujem da će još biti mnogo društvenih, odnosno vatrogasnih domova, cisterni, opreme za vas vatrogasce. No, ja bi se osvrnuo na sigurnost. Jučer je u Međimurju bilo pola vlade na čelu sa premijerom i otvoren je ili pušten, svečano otvoren sigurnosni nasip u Pušinama vrijedan 4,7 milijuna eura, koji se i dalje gradi prema Gornjem Hrašćanu pa prema Središću, ukupne vrijednosti 16,7 milijuna. I kad to sve zbrojimo sa ovim milionom eura, kao što je to rekao načelnik vaše općine, to je skoro 18 milijuna eura. Znači, novaca ima, samo ga treba na pametan i mudar način uzeti. Uz iskrene čestitke da otvorenju vašeg novog doma, nove cisterne opreme, želim vam prije svega obilje zdravlja, mira i dobra. Čestitam vama, vašem vodstvu, ali čestitam i vašem načelniku, vrijednom i marljivom Emanuelu, i sada ću se malo našaliti na kraju. Bio sam ovdje izaslanik kada smo otvarali dječji vrtić, pa sportski park, i danas sam ovdje kada otvaramo ovaj dom. Uvijek je bio sunčano i vruće i to je dobar znak da požara neće biti. Dao Bog da bude tako. Neka vas jedanput čuva dragi Bog,
vaš zaštitnik Sveti Florion i nakako uz pozdrav vatru gasi, brata spasi. Hvala gospodinu Kolareku. Ne znam što se desilo, ali zvuči mi kao da su oni gospodin Plakalović jučer bili na istom mjestu. I mogu jedino reći, dečki, drugi put zovite i mene. Hvala članicama KUD-a Goričan na ovoj prekrasnoj izvedbi, a nakon nje stigli smo do najsvečanijeg trenutka ove ceremonije, no prije toga imamo jedno iznenađenje. Naime, naši domaćini iz DVD-a Goričan žele zahvaliti onima koji su im posebno pomogli u izgradnji ovog objekta, svoje općini i ovdašnjem načelniku, pa ću zamoliti predsjednika Plakalovića da u ime društva prvo uruči zahvalnicu općini Goričan, koju će primiti predsjednik općinskog vijeća gospodin Baksa. A sada naravno posebna zahvala čovjeku koji je dao cijelog sebe ne samo u realizaciju ovog, nego i brojnih projekata koje smo već ranije naveli, načelniku općine Goričan Emanuelu Sinkoviću. I eto, nakon dodjele ovih zahvalnica, sada ćemo spomenuti dvojac, predsjednika Plakalovića i načelnika Sinkovića, zamoliti da u pratnji naših mališana krenu otvoriti ovo novo prekrasno zdanje, novi vatrogasni dom u Goričanu. Međutim, kao što to ide u popularnim emisijama, sada se ide ona izreka, ali to još nije sve. Iz šešira broj 2 sada ćemo izvući ključeve nove vatrogasne cisterne, iako s obzirom na kilometražu koju radi, načelnik Sinković bi se mogao u njoj i dovesti ovdje do naših vatrogasaca. Stoga ću ga ja zamoliti da eto i ključeve nove vatrogasne cisterne uruči predstavnicima ovdašnjeg DVD-a. No prije daljnjeg fotografiranja, za sam kraj imamo i prigodne stihove čiji je autor Josip Kamenić. Njega je naime nadahnulo otvorenje ovog novog doma za pjesmu pod nazivom Gorčenski vatrogasci. Pa pjesma kaže: Gorčene vatrogasce ima, žnjimi tak se štima, u veselju i u šali za Gorčene sebi dali.
Pred vatrogasnim domom se zideju, gasiti ognja pak fletno odideju. Po cesti se sirena čuje, oni složni, nišći ne strahuje. Ognja se ne bojiju, svi skupa ga gasiju. Ognja oni pogasiju, ljude od nevolje obraniju. Sveti ih Florijan z neba gledi, nad njima pak on bdi, na njih budno pazi, kaj ih ogenj ne zgazi. I po dnevu, i po noći, na veke očeju pomoći. Jen uz drugog stali, nikdar neju zaspali. Tak lepoga doma imaju, svoje veselje ne skrivaju. Gorčenski vatrogasci, dobro poznati, od dragoga Jezušeka dati. Jedan veliki pljesak za gorčenske vatrogaskinje i vatrogasce, kojima su posvećeni ovi stihovi. Naravno, još jedan veliki pljesak za ovaj novi vatrogasni dom i vatrogasno vozilo, a ja ću sada zamoliti načelnika i predsjednika društva da organiziraju jednu zajedničku fotografiju sa svim vatrogascima, tako da imamo nešto za uspomenu i dugo sjećanje. Dok traje ovo zajedničko fotografiranje, ja ću vam još jednom svima, poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, zahvaliti što ste svojim dolaskom uveličali ovu svečanost. Nekoliko je naših govornika koristilo riječ povijesni trenutak, uistinu jest, jer ovo zdanje će služiti brojnim generacijama koje tek dolaze u Goričan i vjerujem da će itekako biti od koristi našim vatrogascima, ali i cijelom mjestu kada vatrogasci budu trebali voditi računa o njihovoj sigurnosti. Nakon što završi fotografiranje, svi ste pozvani na druženje i domjenak koji je pripremljen ovdje u prostorima doma, a potom se lijepo rasporedite pod šatorom. Za vas se nastavlja onaj manje formalni dio druženja uz Showtime band. I naravno, prije nego što krenemo s veselicom, predviđen je i razgled doma za sve vas koji želite vidjeti što je sve obuhvaćeno ovim zdanjem. Još jednom zahvala što ste svojim dolaskom uveličali današnju svečanost, srdačan pozdrav i naravno onaj tradicionalni pozdrav koji smo već čuli: vatru gasi, brata spasi.